Dragi moji, sve mu se bliži kraj, pa tako i o ovom našem Brenneru. U današnjem videu pokazat ću vam kako napraviti znači, završetak ovog Brennera. Pa znači počnemo sa jednostavnim načinom, a to je da uhvatite ovu cijev našu u tokarski stroj, u Amerikaner. Obradite sa nožem za rupu unutra cijev, unutarnji promjer, dok ne bude čisto znači, na prvu okruglu mjeru. Napravite jedan čep, isto tako, zabijete unutra, povarite u krug, stavite opet ovu cijev u amerikaner, sa centar svrdlom probušite znači, rupu i sa svrdlom od 10 mm probušite znači, sve do kraja, poslije to sve stavite u škrip i sa stupnom bušilicom probušite ovako jednu rupu. Mada možete isto tako i sa ručnom bušilicom, ne treba biti nešto precizno i narežete na ovaj koji želite. Evo u mom slučaju je M4, znači ovakav vijak mali. To znači ovaj vijak služi da bi e, držalo diznu, znači da ne ispadne vani. Evo, ovako, znači stavite unutra, stisnete s ovim vikom i to je to to je znači jednostavan način ajmo sad malo a, kompliciraniji a, znači jedan od načina bi bio isto tako da a, kupite već a, gotovu cijev sa već narezanim navojem. ili možete i sami narezati naravno ako imate nareznice i onda kupite ovakvu jednu kapu znači sve to dobro zavidate dobro stegnete i onda na stroju probušite sa 10 mm. Zatim, sve što trebate napraviti je staviti jednu maticu. Znači ovako povarite je. Ovako i to je to. Možete pritisnuti sa šiljkom, znači na, na konjiću od tokarskog stroja, da to bude u centru. Ovaj dio tu isto obavezno poravnajte. I znači sve to ovo je od 12 mm matica. Ovdje probušite rupicu i znači vaša šipka hidraulična će moći proći kroz to. Znači dobijete isti ovakav komad. Za sve vas koji nemate tokarski stroj, znači ima i druga metoda. A ta metoda se sastoji od komada željeza, znači ovo je 5 mm debelo željezo znači ploča ovakva, traka odnosno. Prvo što napravite je, znači, zatočkate rupicu u centru, zatim uzmete u šestar promjer vaše cijevi, vašeg brenera, i znači napravite ovako kružnicu, zatim uzmete bušilicu, i izbušite rupu po 90 stupnjeva. Što preciznije to bolje. Ako imate stupnu bušilecu to bi bilo idealno. I znači napravite još jednu ovakvu pločicu. Ali znači samo sa rupom od 10 mm. Zatim što trebate napraviti je sljedeće. Uzmete ovako u našu tubu. Od, znači od naše tijelo od brenera. Poravnajte Uh, jedan kraj. To možete napraviti znači, sa komadom papira koje go motate znači, oko cijevi i samo gledajte da se preklopi. Evo čekajte, stavit ćemo neki manji promjer da vidimo hoće li ovaj moći. Neće moći. Ajo. Evo znači, uzet ćemo ovu šablonu. Znači kad omotate oko cijevi, gledajte znači da se poklopi crta, to stavite do kraja, milimetar dva, uzmete marker, označite u krug, možete isto tako sa čavlom ili nečim tvrdim napraviti finu crtu, uzmete turpiju i to pobrusite lagano i dobit ćete dosta, dosta ravnu cijev, kad ste to napravili, znači sve što trebate napraviti je uzmete tu našu tubu i znači ovu crtu naslonite da bude u centru, sve fino. Zatim uzmete navojnu šipku i s ovom drugom pločom koji smo napravili znači sa rupom probušenom znači ovdje stavite drugu ploču i zavidate maticu i to će biti čvrsto znači dokvarite ovdje neće se pomaknuti nakon što ste to zavarili sve što trebate napraviti je znači pikovati ovdje ovu maticu na, na drugom kraju eh, odvidate navojnu šipku i znači ovu maticu probušite sa većim svrdlom bila je znači 10 M10 probušite je znači sa svrdlom 10 i to je to možete i 10. pol staviti i to je to znači to je još jedan od načina na koji možete napraviti ovakav kraj našeg brenera sljedeći način je malo kompliciraniji naime radi se o tome da znači probušite a, četiri rupe i narežete navoje. To radite znači na način, znači okrenete pod 90 stupnjeva, dvije dolje, 90 stupnjeva, dvije gore, znači četiri znači vika s kojima ćete regulirati cijev. A, cijeva mora imati unutarnji promjer od 10 mm da bi znači mogla ovakva dizna proći. Znači, na primjer, hidraulična cijev od 12. Stavite, znači, unutra cijevi i sa tim, znači, vidama vi ćete nju biti naštelati da bude u centru, znači. Kad je budete štelali, znači da bude u centru, stavite obavezno ovu diznu, gledajte kroz kraj cijevi, znači da vam to sve bude fino u centru. Znači, lagano vrtite cijev po stolu, gledajte da, sve bude, da to bude što više u centru. Kad ste to napravili, znači kad je ta cijev vaša u centru, sve što trebate napraviti je odrežite ovakav jedan disk, znači od papira, da paše unutarnji promjer cijevi i znači onda ga naslonite ovako na cijev, Možete probušiti isto tako i 10 mm rupu za navojnu šipku. Znači to bi išlo ovako, zamislite da je rupa kroz ovaj disk. Znači stavite ovako ovdje maticu i to vam znači sve stoji unutra ovako. I onda ulijete znači šamotnog brašna unutra miješate kvarcni pjesak i znači staklenu vodu. Znači kad se to sve stisne unutra, dobit ćete jedan spoj koji je otporan na toplinu. Poslije probušite rupicu, isto tako kao što je ovdje. I to je to. To je još jedan od načina, znači e, na, kako napraviti ovaj kraj brenera. Pa vi odlučite koji ćete e, ne znam koliko alata imate, neko je bogatiji, neko je siromašniji, pa eto vidite koji vam je najlakši način. Znači toliko o tom kraju Brenera, a sad ajmo na Disney. Ovo nam više ne treba. Samo malo da počistimo. Tako. Znači ovo su osnovna dva tipa Disney. Ovaj ovdje je napravljen tip dizne od znači, MIG vrha, hidraulične cijevi. E, MIG vrhove sam kupio u ram rijeci, kao što sam rekao. Hidraulična cijev je iz trgova agencije. E, čep sam kupio u željezari, imate i svugdje. Imate znači dva načina na koji to možete napraviti. Jedan način je da narežete M10 navoj, znači na cijevi i unutarnji na čepu. Drugi jednostavniji način bi bio, znači da samo probušite rupu od 10 i zavarite cijev. Nema veze ako ode malo u koso, znači ovuda ide plin, tako da nije bitno. Ovaj vrh sam napravio na način znači ovo su Mig vrhovi sa 8 M8 navojem. Sve što sam znači napravio je, narezao sam M8 navoj u ovoj cijevi. Ova cijev znači 10 mm, 7 mm unutarnji promjer, znači 1,5 mm debljina cijevi. A, znači, da odgovorim na vaše pitanje, M8 je 6.8 je pravilna rupa za M8 navoj. A, ovo je 7 mm, znači to su dvije desete razlike. Znači, to je ništa. A, to je doslovce vrh navoja. Stavite teflona i nećete imati nikakvih problema. Budući da je ovo 10 mm cijev, Znači vam je milimetar po strani, debljine van ostane mesa sasvim dovoljno. Ove dizne radim 10 cm dugačke, inače ovo je od starog prototipa pa je zato kratka. Znači evo, ova koju koristim izgleda ovako. Ovo ovdje je znači samo matica, ne brinite koja drži distancu. I znači ovdje imamo ventil od pola cola kao što sam rekao. Na kraju je znači ovakav jedan, samo neka ga nađem, umetak. Sad ćemo mi to naći negdje. Evo ga. Evo ga. Znači to je od pola cola s nastavkom za gumu. 8 mm, mada imate kupiti već ventile koji imaju ugrađeni nastavak za gumu. Ventil je koštao 50 kuna, Ovome je koštalo 12 kuna, ovaj nastavak. I znači, to je to što se ovakvog oblika dizne tiče. Još jedan način izrade dizne je i ovakav, znači sa tvrdim lebljenjem. Ovo sam izradio da bi napravio brener od jedne polovine cola, zato što on zahtijeva tanju diznu i ima manje mjesta. Tako da, evo kako sam napravio znači ovu diznu. Ovo ovdje je 8 mm cijev. Našao sam je u staroj klimi. Tako da recikliramo. Malo ekološki osvješten čovjek. Znači 8 mm je cijev. To je unutra 7 mm. Nisu baš nešto debele. Evo kao što možete vidjeti. Znači da bi to napravio imate 0.6 mm mig vrh. Ali je sa 6 mm znači navojem. Ajde fokusiraj. Evo neće ili ga neće. Dobro nema veze. E, znači Odrezao sam ovu cijev sa onim malim rezačem za cijev. Unutra sam skinuo srhu sa škarama. Zatim sam na ovaj navoj namotao malo žice. Znači električna žica od kabela sa onih puno niti. Ništa posebno. Znači za za tvrdo zalemiti ovaj bakar koristio sam znači iz ram rijeka, znači ove šipke. To su šipke, znači sa e, 91,5% bakra, ima 6,5% fosfora i 2% srebra. A koristi se znači za klime, za pakrene instalacije, općenito. E, znači, tu šipku sam e, omotao oko svrdla od 6 mm, oko drške. Odrezao sam prsten znači, sa škarama, stisnuo sam ga malo kombinirkama, nataknuo sam ga znači, na ovu diznu, namotao sam žicu i sve sam to znači, stavio u ovu cijev. Cijev sam znači, uhvatio u škrip i znači, grijao sam sa brenerom, ali ne tu nego tu dolje zato jer uh, ovaj lem vam ide tamo gdje vam toplina je, da se tako izrazim. Uh, znači za flux sam koristio bornu kiselinu, pomješanu sa znači, alkoholom. Ima i profesionalnijih stvari od toga, ali to, ja sam to imao pri ruci. Etilni alkohol, 70% bitno je samo da gori, znači evo sad ću vam pokazati tako to fino zeleno gori samo malo dipljač tako evo vidite zeleni plamen znači kad alkohol izgori ostane vam fini sloj borne kiseline možete pomiješati i borak s alkoholom isto mada je najbolje znači kad pomiješate alkohol, bornu kiselinu i boraks isto tako koristio sam ovu znači smjesu za nagrizanje bakra da ga očistimo od oksidacije radi se znači o alkoholnom octu, znači kvasini alkoholnoj i sol omjer je 70% znači kvasine i, i 30% soli. I znači kad umočite, samo neka otvorim, znači kad umočite ovako bakrenu cijev unutra, malo promješamo, znači vidjet ćete, evo ovdje počinje nagrizanje bakra, i to vam znači ostavlja čisti bakar bez oksidansa. Sve što trebate napraviti je, znači poslije operete u sapunu i vodi ovu bakrenu cijev. Zatim uzmete etilni alkohol, sve fino očistite i nemojte dirati više rukama da ne biste prenijeli masnoću sa prstiju znači, na ovaj bakar. Dobro, to ćemo spremiti sa strane. Znači ovaj ovdje čep je od mesinga napravljen. Isto koštao me nekih oko 8 kuna ako se ne varam. Pola cola znači za montirati na ventil. Isto tako znači ostavio sam 5 mm više u bakrenu cijev. Da vani viri. Napravio sam prsten od znači od ove, cije, od ove šipke za lemljenje napravio sam prsten, ubacio sam ga unutra i dolje sam grijao, znači sa brenerom. Da bi to sve stajalo ravno, sve što sam napravio, znači stavio sam to u škrip da bude koliko toliko ravno. Evo malo je pošlo je u koso, nije savršeno, ali radi bez problema. I znači to je to. Poslije sam stavio znači to u škrip i ovo sam poturpijao sam ovaj vrh sa turpijom da bude ovako na špic inače to sam napravio na, na, znači na ovoj Disney zato što je upravo mali promjer a, cijevi od pola cola. na ovim velikim nisam imao potrebe za tim iskreno na ovim velikim brenerima radi i ovako kako je pa eto sad znate kako napraviti i ovakve dizne dva načina odlučite se što vam je lakše Hvala na gledanju do sljedećeg videa doviđenja